Profesorca Zehra ima neku trebu da bih ja nešto ovdje mogao večerac na svoj način. Šta ovo je? Dobro. Poštovani prisutni, poštovani dekane, poštovana porodica Izetbegović i svi ostali. Zaista mi je čast i zadovoljstvo govoriti o opusu Alije Izetbegovića. Glavna tema cijelog Izetbegovićevog opusa jeste islam. Islam u svim njegovim osnovnim značenjima. Ja često studentima navodim slučaj velikog švicarskog teoretičara Denija de Rougemonta koji uputio zvanični zahtjev švicarskoj vladi da se uvede ministarstvo za značenje riječi. Ministarstvo za značenje riječi, jer u javnom prostoru često upotrebljavamo iste riječi, a mislimo potpuno na različite, da ne kažem, disparatne stvari. Tako je i sa ovim čuvenim velikim pojmom islam. Šta napokon ta riječ islam znači? Šta riječ znači islam i kod Izetbegovića inače? Šta to znači? Ja sam za svoje vlastite svrhe formulirao 5 temeljnih značenja riječi islam. Šta to uopšte može da znači? Malo mi je već arogantno govoriti ovako, sam uvjereno pred profesorom Karićem ovdje, ali svejedno. Dakle, islam na prvom mjestu, islam znači vjera. Islam je vjera u osobnom, intimnom značenju. Ne znam da iko to bolje opisao od ovog japanskog islamologa kojeg je preveo profesor Karić, Toshihiko Izutsua i knjiga Bog i čovjek u Kur'anu. Šta znači riječ islam? Islam znači egzistencijalni skok iz stanja džahilijeta. Ne vidim bolji prijevod riječi džahilijeta ili džehl, u stvari. Džehl, to je pogrešan pojam neznanje, nije to neznanje, to uopšte džehl nije bio epistemološki pojam, nego malo je vulgarna riječ, oprostite mi, ali ne vidim bolji u bosanskom jeziku od krkanluk, recimo, to je džehl, znate, to je džehl. U skok hilma, hilm što znači trezvenost, samokontrola i tako dalje, čin islama je čin vjere i prelaska iz takve jedne stanja u stanje hilma ili trezvenosti i tako dalje. Dakle, intimna, osobna vjera, islam. Drugo, islam je religija. Religija kao organizirani sistem, kao ono što mi nazivamo dinom, islamska zajednica, fakultet islamskih nauka i tako dalje. U Dirkemovom smislu riječ, organizirana zajednica. Treće, islam je civilizacija. Civilizacija, i to prototip civilizacije, koje piše je Brodel, on govori o islamsku, ili Marshall Hodgson, kad ga pitaju zašto pišeš o islamskoj civilizaciji, pa zato što je to savršena prototip. Svaka civilizacija se da iščitati iz te civilizacije, ima svoje teritorije, ima historijski kontinuitet, ima mentalitet, ima ekonomski sistem i tako dalje. Islam može da bude i ideologija, značenje ideologije, i to je njegovo temeljno značenje u 20. stoljeću. U 20. i u drugoj polovini 19. i u 20. stoljeću ideologija. I onda kad ideologija zakaže, onda peto konačno značenje islama kao transcendentnog ideala, kao nije ovo islam što vidimo, nego islam neki ima u Platonovom svijetu ideja, islam savršeni, ideja, neka ideja, a nije ovo islam. Dakle, to je 5 temeljnih do kojih sam ja došao značenja islama. Kod Izetbegovića težište različitih tekstova je na različitim značenjima islama. Ponekad na ideologiji kao islamskoj deklaraciji, ponekad na civilizaciji kao u islam između istoka i zapada, prema Špenglerovskoj šematici. Špengler, inače, jedan od njegovih omiljenih autora kojim se stalno vraćao, to se vidi već i na prva čitanja, Hegel kao filozof povijesti u prvom redu, i naravno Henri Bergson sa tim svojim Elan Vitalom, stvaralačkom evolucijom i tako dalje. I naravno, i često, mada u manjoj vjeri, na vjeri, kao intimnom kvalitetu, tako da kažem, kao recimo u tekstu, meni jednom važnom tekstu razmišljanja uz 1400. godišnicu Kur'ana. Budući da islam nije bio njegovo profesionalno akademsko područje. U slučaju Izetbegovića govorimo uglavnom o senzibilitetu i egzistencijalnoj opredijeljenosti. Islam je njegov život, da ne kaže možda prejaka riječ, islam je njegova strast. Kojem islamu je islam bio najviše naklonjen? Islamu kao vjeri, kao religiji, kao civilizaciji, kao transcendentnom idealu ili ideologiji? Na to ću pitanje pokušati odgovoriti jednim kratkim osvrtom na Izetbegovićeve tekstove Islamska deklaracija i razmišljanje uz 1400. godišnicu Kur'ana. Dva teksta
koja na neki način predstavlja dva različita, da ne kažem, suprotna razumijevanja islama i Kur'ana. Krenimo sa islamskom deklaracijom kao zvanično najkontroverznijim Izetbegovićevim tekstom. Budući da nije imao formalno islamsko teološko obrazovanje, neki će reći na sreću, neki će reći na žalost, njegovo razumijevanje izvora islama, pri čemu kad se govori o izvorima islama, važno je to istaći, on uglavnom misli na Kur'an. Dakle, kod njega je, on je reducirao islam, izvore islama uglavnom na Kur'an. Dakle, njegovo razumijevanje izvora islama nije bilo opterećeno teološkim, pravnim začkoljicama, kao kod nas ovdje, teologa. Ali isto tako, treba biti iskren i reći da nije bilo ni obogaćeno bližim uvidima u široke univerzume klasične muslimanske interpretacijske kulture. Na koji način danas, pola stoljeća nakon prvog objavljivanja, razumijevati islamsku deklaraciju? Iako obiluje avangardnim pluralom, on kaže naš cilj, naša deviza, deklaracija koju danas mi predajemo, našu poruku i tako dalje, njen autor je nesumnjivo Alija Izetbegović i glasine kako je islamska deklaracija napisana kao zajednički idejni nacrt užeg kruga ljudi, a koji je onda Izetbegović teorijski, stilski, programski precizirao, sasvim sigurno nisu istiniti. Dakle, Izetbegović je autor islamske deklaracije. Za koga je pisana islamska deklaracija? Namijenjena je, kako stoji u tekstu, muslimanima. Koji? Kakvi muslimanima? Oni muslimanima, kako on kaže, koji znaju gdje pripadaju i koji u svom srcu jasno osjećaju na kojoj strani stoje. Pisana je, dakle, za simpatizere. Time dolazimo do bližeg, hajde kažemo, žanrovskog određenja teksta. Islamska deklaracija je agitacijska platforma, ideološki dokument, programski cilj, program, čiji je cilj islamizacija muslimana. Autor već u samom uvodu priznaje eklektički karakter deklaracije, ističući kako ona ne sadrži ideje koje bi se mogle smatrati potpuno novim. Na koje ideje Izetbegović misli? Očigledno na bogati repertoar reformatorske i obnoviteljske tradicije. Međutim, taj repertoar pokriva prilično širok semantički prostor. Prilično širok semantički prostor i po mom mišljenju, ono što Izetbegović sintetizira jesu ključni koncepti najdominantnijih figura vjerskog reformizma i političkog modernizma, krećući se po liniji Afgani, Mevdudi, Kutb. Da bi u mnogim tačkama koincidirao sa diskursom pokreta muslimanska braća. I Afgani, i Mevdudi, i Kutb su više ideolozi, a manje mislioci u filozofskom smislu riječi. Islamska deklaracija, na primjer, ovaj čuveni Afgani, meni je uvijek bio čudo da sve te neke historije islamske misli, modernog muslimanskog mišljenja, počinju s Afganijem. Kad on uopće nema nikakvo relevantno djelo, nije mislilac. Ali je istovremeno svojim djelovanjem pokrenuo velike stvari. Islamska deklaracija je, dakle, svojevrstan presjek ideoloških linija koje susrećemo kod Afganija, Mevdudija i Kutba i kao takva Izetbegovićev prilog globalnoj raspravi muslimanske inteligencije o problemima muslimanskog preporoda koji su bili presudno određeni sljedećim stvarima: kolonijalnim kontekstom, muslimanskom podčinjenošću i civilizacijskom dekadencijom. Te laicističkim potiranjima, sekularnim potiranjima islamskih simbola u srcima već poniženih i poraženih muslimanskih zemalja, gradova, institucija. Kako će Izetbegović sam izjaviti u sjećanjima, ona je upućena muslimanima svijeta, a ne muslimanima u Jugoslaviji. Deklaracija se sastoji iz tri tematske cjeline. Prva cjelina polazi od konstatiranja muslimanske dekadencije. Izetbegović upotrebljava izraze zaostalost, nemoć, ravnodušnost i nešto rjeđe, razvrat, prljavština, nepravda, kukavičluk. Da bi se okrenuo analizi povijesnih, političkih i teoloških uzroka dekadencije, te planovima izlaska iz utvrđene stvarnosti. Stanje muslimanske podčinjenosti, s obzirom na sve privilegije koje muslimanski svijet ima, po Izetbegoviću je nenormalno stanje. Poput Afganija i Kutba, i Izetbegović povijest razumijeva kao test muslimanske vjere. Tamo gdje je povijest zakazala, iznevjerena je vjera.
Deklaracija u biti primjenjuje empirijski kriterij. Dobar musliman je obrazovan, moćan, prosvjećen musliman. Loš musliman je slab, neobrazovan, ravnodušan. Zaostalost je pokazatelj da su islamski principi sadržani u duhu objave pronevjereni, kompromitirani, izdani. Ključni akteri ove izdaje ili devijacije i kao takve i ključne prepreke islamskom preporodu, islamska deklaracija lakonski reducira na dva krajnje polisemična pojma, konzervativce i moderniste. Bliže određujući pojam konzervativci, Izetbegović se upušta u oštru kritiku staleža hođa i šejhova kao glavnih nosilaca konzervativnog shvaćanja u muslimanskom svijetu. Slijedi pomalo oštra ocjena, kako se, kako on kaže, nasuprot jasnim stavovima o nepostojanju svećenstva u islamu, hođe i šejhovi ipak organizirali kao poseban stalež koji je za sebe monopolizirao tumačenje islama i stavio se kao posrednik između Kur'ana i ljudi. Deklaracija, međutim, ne daje odgovor, niti nudi neki plan, čak i u dalekim nagovještajima. Kako organizirati vjerski život, koji bi bio u skladu sa ovim jasnim stavovima o nepostojanju svećenstva u islamu? Kako, na primjer, uspostaviti džematske aktivnosti? Ko će, banalno kazano, preuzeti teret vjerske rutine kada se vihor revolucije stiša? Ko će biti mu jezin, ko mu te velja i tako da. Ali za Izetbegovića je, kako on kaže, ulema od vjeri je napravila zanimanje, vrlo ugodno i unosno. I oni su onaj sloj muslimanskog društva koji na koncu i ne želi promjene. Njima je dobro, otuda su oni, to je čuvena definicija, pogrešni ljudi na pogrešnom mjestu. Oni su svođenjem Kur'ana na zvuk i predmet ugasili živu islamsku misao. Ali pogrešno je isto tako misliti, kako Izetbegović ovdje misli samo na hođe, šejhove u nekom lokalnom kontekstu. Iz teksta se jasno vidi kako je riječ o univerzalnom problemu muslimanske povijesti i muslimanskog svijeta, u čemu on manje više slijedi opet kutba, muslimansku braću, njihovu, prije svega kutbovu kritiku tradicionalne uleme. Ulema je dio sistema. Kao takvo joj opozicionarska i hvanijska paradigma nikad neće vjerovati. Pod modernistima, s druge strane, Izetbegović misli na obrazovane, westernizirane muslimane, laicističke i nacionalističke orijentacije koji ne kritički prihvataju zapadne vrijednosti, ali također koji ne kritički odbacuju bogatu i duboku islamsku ideju. U drugom dijelu se definiraju ideološke osnove islamskog preporoda, čiji je konačni cilj uspostavljanje islamskog poretka. Izetbegović je, kako vidimo, ne upotrebljava riječ država, nego dosta širi poredak, dosta širi pojam, poredak, kako bi naglasio sintetički, organski karakter islama. Da je Izetbegovićeva vizija islamskog poretka čisti utopizam, ukazuje nam opis tog poretka kao stanja u kojem će većina konflikata koji su bili prisutni u muslimanskim društvima biti dokinuta. Nespojivost islamskog poretka sa laicističkim konceptom je intristična. Šta više, on kaže doslovno, nema mira ni koegzistencije između islamske vjere i neislamskih društvenih i političkih institucija. Šta ovom rečenicom autor hoće da kaže? U islamskoj deklaraciji se mnoge stvari podrazumijevaju, koje inače mogu biti vrlo polisemične. Mnoge ideje su iznesene u previše rezolutnom, decidiranom tonu. Možda zato što i ova deklaracija pripada revolucionarnoj misli, koja prije svega mora biti svaka revolucionarna misla. Samouvjerena, konkretna, nedvosmislena. Nema tu prostora za teorijska poigravanja i produbljivanja. Izetbegović je vjerovatno mislio da islam ne može biti kompatibilan sa nemoralom, ateizmom i nepravdom. Kod njega je riječ o rekonstrukciji i reafirmaciji temeljnih islamskih principa, kakvi su dati u objavi. Vjerovanje u Boga, prirodni moral, odgovornost, društvena pravda, red, mir, učenost, otvrenost prema svijetu. Otuda islamska deklaracija obiluje kategoričkim iskazima koji otvoreno izazivaju činjenice. Koji su razlozi ove privrženosti principima? S jedne strane, Izetbegović je formiran na evropskoj idealističkoj literaturi. Njegova inspiracija su autori sistema. S druge strane, on živi u manihejskom svijetu i nije mu se teško opredijeliti. U vremenu kada on piše islamsku deklaraciju, svaki od navedenih temeljnih principa islama je bio ugrožen.
muslimani prestaju biti muslimani u ovom temeljnom značenju islama, prvom značenju, značenju vjere, onda i religije i tako dalje. Pred ovom strašnom stvarnošću, uslijed straha, pred potiranjem temeljnih principa, sve ostalo gubi primat. Važno je još istaći kako se Izetbegović ne upušta ni u kakvu purifikaciju fundamenata. On te fundamente drži dovoljno samorazumljivim i jednostavnim i jasnim. Treba ih samo živjeti i sprovesti u djelo. U posljednjoj cjelini se pristupa praktičkim strategijama za realizaciju islamskog poretka i uspostavu islamske vlasti. Taj put striktno ide od vjerske i moralne ka političkoj revoluciji. Jedna bez druge je manjkava. Vjerska i moralna obnova je zapravo pravo značenje sintagme islamizacija muslimana. Otuda je cilj deklaracije nije stvaranje političke stranke, nego pokreta, jer, kako on kaže, samo pokret uključuje etička mjerila i moralno angažira ljude. U realizaciji ovog ideala, ili kako kaže Izetbegović, u ostvarivanju biti islama, ovdje prepoznajemo Hegela, jel tako, nema kraćeg puta. U samoj deklaraciji se nekoliko puta izričito odriče postojanje bilo kakvih mesija, spasitelja, mehdija i tako dalje, koji bi jednopotezno uklonili, kako kaže Eliade, teror povijesti, teror povijesti. Izetbegović je dakle za povijesnu, a ne antipovijesnu obnovu muslimanskog svijeta. Omladino, rad, žrtva, napor, znoj. Slijedi razrada ideje panislamizma u afganijevskom stilu. Panislamizam shvaćan je kao stvaranje određenih supranacionalnih struktura, po Izetbegoviću je prirodna funkcija islamskog poretka. S druge strane, panislamizam kao koncept nikada u Bosni i Hercegovini imao neku proču. Islamska deklaracija je u tom izuzetak, incident. Amir Karić, na primjer, tvrdi u knjizi Panislamizam u Bosni kako Bošnjaci u modernoj povijesti nisu zagovarali i promovirali politički panislamizam, kojim je pripisivan kao imanentna pojava i za koji se oni danas optužuju s ciljem opće, a prije svega političke stigmatizacije. Slojevite i teške okolnosti u kojima su programi poput Islamske deklaracije nastajali, danas se uglavnom zanemaruju. Ali kao i svaki drugi tekst, i ova deklaracija je inherentno historična, kao što je historično i svako razumijevanje, to je hermeneutički standard. Izetbegović je, kao što je rekao profesor Karić, mislilac u opsadi, imajući u vidu zidove kojima je bio okružen. Ne čudi toliko njegova hrabrost, koliko moć anticipacije, politički instinkt, živa interpretacija vjerskih ideala i istančan osjećaj za moralnu dekadenciju. Na kraju, šta je za Izetbegovića islam u islamskoj deklaraciji? U islamskoj deklaraciji se riječ islam upotrebljava tačno, ravno, to sam brojao, 365 puta, dok se riječ Bog javlja 14 puta. Ime Allah je upotrebljeno 2 puta, dok ime Muhammed nijedno. I ovdje Izetbegović i ovdje jasno slijedi kurs muslimanskog modernog mišljenja. Wilfred Cantwell Smith, čiju promociju čije knjige imamo sutra ako bude na fakultetu, velike knjige Smisao i kraj religije, je zapazio da se u Kur'anom dominira riječ Allah, koja se spominje, on kaže, 2695 puta. Riječ islam u značenju nekog entiteta, nečega reificiranog, 8 puta, samo 8 puta, što govori da je glavna tema Kur'ana osobna vjera, odnos pojedinca sa Bogom. Kod muslimanskih modernih autora ovaj je odnos okrenut. Tamo gdje je bio Allah, sada je došao islam. Islam, znate, jedan zaključak kojeg on izvodi jeste da su u jednom trenutku muslimani počeli da obožavaju islam. Izetbegovićev cilj jeste ostvarenje islama kao ideala i kao stvarnosti, ali on zna i podcrtava kako to nije moguće izvesti, niti ima smisla bez njegovog pravog i osnovnog značenja. Takvo shvatanje islama, pravo značenje, kao vjere, eksplicitno je formulirano u tekstu razmišljanje uz 1400. godišnicu Kur'ana, i sa tim citatom završavam. Kaže Izetbegović, u mladosti sam, čitajući Kur'an, tragao posebno za njegovim socijalnim, političkim, naučnim, dakle, prvenstveno nevjerskim istinama. Moja čvrsta vjera da će u njemu naći određene naučne istine i jasne konture političkog i društvenog, pa čak i ekonomskog sistema, činila je da sam u Kur'anu katkada nalazio i ono što u njemu ne postoji, barem ne izravno.
Kasnije, što su godine više prolazile i život ispravljao neke moje stavove, ja sam počeo da shvatam da su vjerske i moralne istine u stvari jedine prave istine o životu i ljudskoj sudbini. Jer, sam da kažem, po mom dubokom uvjerenju, ovo je citat u kojem je on najviše, Alija Izetbegović, to je moj čitalački dojam. Dakle, jer tako sam razmišljao, jednog dana, a taj dan čak ne mora biti daleko, svi ćemo imati hljeba i rada. Možda ćemo čak malo raditi, a mnogo imati, ali pored toga možemo ostati nesretni i nezadovoljni. Živjeći samo za sebe i zaokupljeni samo sobom, pošto smo zbacili i zaboravili vjersku istinu o uzajamnom i zajedničkom životu s ljudima i za njih, polako ćemo, htjeli mi to ili ne, stvoriti jedan ravnodušan svijet u kojem ćemo živjeti i umirati usamljeni i gdje će oduševljenje biti zamijenjeno apatijom i dosadom, a molitva i kontemplacija kletvom o besmislu života i smrti. Hvala lijepo.